Na liniji bi nam trebala sad telefonskoj biti gospođa Ivana Kalonđera, udruga Nismo same, a mi ćemo razgovarati o prvoj otočkoj zdravoj kavi i to u Preku. Gospođa Ivana, dobro jutro, čujemo li se? Dobro jutro vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Hvala vam lijepa na pozdravu i u moje i naravno i u ime, i osobno ime i u ime naravno naših gledatelja. Prvo evo da vas pitam, kako je vrijeme danas u Preku, drugi dan proljeća? Evo, mi smo na putu prema Zadru, lijepo je vrijeme i veselimo se. Dolazimo iz Zagreba, jutro si bilo jako hladno. Dobro, znači, recite nam nekoliko riječi, znači, o ovoj otočkoj, zdravoj, zapravo o zdravoj kavi, ovaj puta, prvi puta u Preku. Pa, naša udruga je provodila 2022. i 2023. jedan EU projekt pod nazivom Nisi sama, educiraj se uz zdravu kavu s nama, u sklopu kojeg smo održali 16 inicijativa zdrave kave po cijeloj Hrvatskoj. Uglavnom smo ciljali manja mjesta. Bio je jako velik odaziv. Imali smo više od 600 sudionika i ono što nas je posebno veselilo, u projekt se uključilo 56 liječnika. Tako da smo odlučili taj projekt nastaviti, tako da ga razvijemo kao zdravu kavu po otocima. I evo, Preko na otoku Ugljanu je naša prva lokacija. Jako se tome veselimo i evo, pozivam sve da danas u 16.30 se priključe u hotelu Dunatovoj dvori na našoj zdravoj kavi. Ljudi obično kažu kava nije zdrava. Ideja je zapravo, Hrvati vole puno piti kavu i dugo sjediti na kavi. Ideja je da uz kavu popričamo o nekim temama koje su možda ljudima teške, stigmatizirane, da porazgovaramo o tome kako voditi brigu, jer ciljana skupina su nam, osim žena oboljelih od raka, članova obitelji, svakako i zdravi ljudi. Bravo. Znači, nekoliko riječi o tome kako je nastala sama udruga. Kako je nastala? Udruga, znači, jo? Aha, pa udruga je nastala, ja sam 2015. godine, mi je bio dijagnosticiran rak dojke. Nakon sam toga sam odstranila obje dojke, prošla sam 6 kemoterapija i 25 zračenja. Nažalost sam tijekom liječenja ostala i bez posla, pa sam imala dosta slobodnog vremena i onda sam, s obzirom da sam dugogodišnja novinarka, nekako odlučila spojiti to svoje iskustvo pacijenta sa tim svojim novinarskim iskustvom i znanjem kako bismo napravili neke promjene u društvu. Krenula sam prvo s portalom Nismo same, koji danas ima već više od milijun jedinstvenih korisnika, a onda paralelno s tim osnovala sam i udrugu, prvenstveno kako mi smo nepoznati po projektu besplatnog taksi prijevoza Nisi samo ide s nama, prvenstveno kako bih razvijala taj projekt, a onda evo, samo po sebi su se onda otvarili i neki drugi projekti po kojima je udruga poznata. Pa evo, tako i ovaj zdrava kava je postala nekako sinonim za edukaciju o tome kako voditi brigu o zdravlju. Jer jedan od najviših problema je kod nas taj što se ljudi prekasno odazivaju. Mi imamo visok postotak ljudi kod kojih je bolest otkrivena u metastatskoj fazi. Tako da, evo, na neki način educiramo ljude, potičemo da vode brigu o zdravlju, redovito odlaze na preventivne preglede. Tko će sve sudjelovati danas na zdravoj kavi? Pa danas na zdravoj kavi s nama iz Zagreba dolaze doktorica Zrinka Rendić-Miočević. Ona je onkolog, radiolog na klinici za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice, i Ivona Poljak, ona je psihologinja koja radi baš na odjelu, onkološkom odjelu na KBC-u Zagreb, znači Rebru, baš s onkološkim pacijentima. Jedna i druga su do sada isto sudjelovale u nekim kavama našim i mislim da je to sjajno, barem po onom što smo mi do sada prošli u nekim manjim mjestima. Ljudima jako puno znači kad mogu u nekoj ležernoj atmosferi razgovarati s liječnicima i psihologom koji imaju toliko iskustva
postaviti im pitanja koji ih muče. Nažalost, evo, mi kao pacijenti to nemamo često priliku. Da. Uz samu, znači, zdravu kavu vezana je, čini mi se, nekakva izložba. Tako je. Osim zdrave kave, ja zahvaljujem kolegici Andrini Lujić koja je potaknula da u Pučkom otvorenom učilištu Dom na Žalu prikažemo izložbu kolege Vjekoslava Skledara. Ja sam Snaga. Kolega Skledar je snimio 10 onkološke pacijentice u njihovoj najranjivijoj fazi kad su one usred liječenja ostale bez kose. I to su vrlo, vrlo snažne, moćne, crno-bijele fotografije, tako da se veselimo da ćemo tu izložbu večeras u 7 sati otvoriti u Prekom. Svaku tu fotografiju prati mala, kratka priča svake od žena. Tako evo, pozivam sve da nam se pridruže večeras, a ako ne mogu večeras da posjete izložbu, ona će biti do Uskrsa otvorena. Da, evo, pozovimo još jedan put, znači Dunatovi dvori, ako se ne varam, u 16.30. Dunatovi dvori u 16.30, zdrava kava s doktorima, u 17 sati, Pučko otvoreno učilište Dom na Žalu je otvaranje izložbe fotografija kolege Skledara. Gospođo Ivana, hvala vam lijepa i želim hvala uspješnu, vama. Uspješnu da zdravu kavu. Danas. Hvala vam puno hvala na zanimanju. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav. Dragi gledatelji, ovo je jedna informacija vezana naravno uz Preko. Čuli ste i kada i što, znači Dunatovi dvori u 16.30 sati. A mi sad krećemo na naše predivne povjestice.